Sloboda nije nešto što dolazi bez borbe. Uvijek sam vjerovala da postoji bolje mjesto gdje možemo biti slobodni. Borila sam se za svoju slobodu, a sada se borim za slobodu drugih. Sanjala sam o slobodi cijelog života i nisam dopustila da me strah zaustavi. Nikada nisam unazad pogledala osim da pomognem drugima da krenu naprijed. Biti slobodan znači živjeti bez okova na tijelu i duši. Ako čuješ glas koji ti govori da ne možeš, utišaj ga djelima. Svatko od nas ima moć mijenjati svijet korak po korak. Uvijek imaj vjere, jer to te vodi kroz najmračnije trenutke. Vjera bez djela je mrtva i zato sam uvijek djelovala. Snaga žene leži u njezinoj odlučnosti. Nikada nisam prestala vjerovati u ono što je ispravno, čak i kad je bilo teško. Ljudi će uvijek sumnjati, ali ti samo idi dalje. Biti odvažan znači biti slobodan. Kad jednom okusiš slobodu, nikada je više ne želiš izgubiti. Svatko zaslužuje priliku za bolji život. Najveći teret koji nosimo je strah, ali sloboda ga pobjeđuje. Uvijek postoji način, samo trebaš vjerovati u njega. Nikada ne podcjenjuj snagu svoje vlastite volje.